Dobar dan, dobrodošli u još jednu radionicu Vjeruj u sebe u sklopu istoimenog projekta koji smo odradili u Sisku, Petrinji, Glini i Zagrebu tijekom 12 mjeseci i između ostalog radili smo tehniku akrenog izlijevanja, pa ćemo to danas i ponoviti. Danas ćemo napraviti jednu sliku tehnikom Open Cup. Za to nam trebaju normalno boje koje smo pripremili. Boje se pripremaju na način koji smo pokazali u prethodnim videima, da se akrilne boje pomiješaju sa medijem, u ovom našem slučaju to je Floetrol, i dodatak malo vode da se napravi tekućina, odnosno boje koje će lagano kliziti po slikama. Za ovu današnju sliku potrebno nam je šalica koju smo skinuli dno, ali prije toga ćemo staviti podlogu. Ja ću staviti crnu boju. Malo ćemo to rasporediti po slici. Stavit ćemo još. Dodat ću malo bijele. Znači, u akrenom izlijevanju se možemo definitivno igrati kako god želimo. Uzeli smo podložak za torte koji nam služi ovaj put kao podloga na koju ćemo slikati. Dodat ćemo još malo crne. Kao što smo rekli, potrebno je boje dobro izmiješati. Možemo ovo još malo razvući, ili ćemo to pustiti poslije. Stavit ćemo još malo bijele. I proćemo malo Brennerom. I sad smo spremni da počnemo izlijevati boje. Možemo staviti na sredinu ili bilo gdje. Evo, mi ćemo staviti na sredinu. Boje koje smo pripremili, danas ćemo koristiti 3: plavu, mađentu i ljubičastu. Ovako. Bitno da je površina ravna. Dodat ćemo plave boje. I evo sad vidite, boja počne izlaziti s donje strane. Lagano ćemo micati. Ne trebate nigdje žuriti.